heard this beat in my dream. Vrhunski sportaši se ne rađaju. Oni se postupno stvaraju sustavnim i organiziranim radom. Baš iz tog razloga s posebnom pozornošću pristupamo radu s najmlađima. Kroz taekwondo školu djeca prolaze mnogobrojne raznolike motoričke sadržaje s uvijek dominantnim taekwondo programom u glavnom dijelu treninga. Naša taekwondo škola prva je stepenica u obrazovanju budućih sportaša. Kroz planirani program rada djeca se upoznaju s pravilima natjecanja i uživaju u prvim iskustvima koje pruža taekwondo sport. Specifičnost ove skupine je da trener preuzima djecu iz produženog boravka koja nakon završene školske zadaće odrađuju trening te ih roditelji preuzimaju nakon uspješno odrađenog radnog dana. Dvorana Velesan je naša prva dvorana kluba u kojoj trenira i najveći broj članova. Pokrenuta je od strane trenera, roditelja i sportaša. Uz sve uzraste koje treniraju u dvorani, ovdje moramo istaknuti taekwondo za predškolski uzrast u kojem djeca usvajaju široku lepezu motoričkih sposobnosti i znanja iz više sportskih grana s uvijek dominantnim taekwondo programom u trenažnom procesu. Dvorana se nalazi na atraktivnoj i frekventnoj lokaciji na zagrebačkom Velesajmu koji je zadnjih godina sportsko središte južnog dijela Zagreba. Dvorana je sportašima na raspolaganju od 0 do 24 sata i u njoj su počeli naši najuspješniji sportaši, osvajači državnih, međunarodnih i europskih medalja. Natjecatelji kluba treniraju kroz tri skupine. Mlađi kadeti, kadeti i juniori seniori. Mlađi kadeti koriste dvoranu Velesajam i imaju treninge svaki dan. Skupina okuplja članove iz svih naših dvorana kojima je ovo prva stepenica u natjecateljskom taekwondou. Kadeti treniraju na Velesajmu i Kajzerici. U skupini treniraju članovi koji su aktualni prvaci Zagreba i među najboljima su u državi u svom uzrastu. Juniori i seniori treniraju na Kajzerici. Dvorani sa vrhunskim uvjetima i opremom za trening. Tu su naši najuspješniji sportaši, prvaci Zagreba, prvaci Hrvatske, osvajači međunarodnih G medalja i europske medalje. Dvorana Siget je dvorana u kojoj se također provodi sustavni program taekwondo škole, te ujedno i klubski filter u kojem se djeca nakon određenog taekwondo znanja preusmjeravaju u dvoranu Velesajam. Glavna prednost ove dvorane je to što se nalazi u gradskoj četvrti Siget, u njihovoj osnovnoj školi Vetislava Holjevca, gdje djeca mogu trenirati odmah po završetku nastave.